Znači evo, namazali se jesmo. Koliko je ovo malo usko ovdje. Eto. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas malo obilazimo otok Krk, naravno ne cijeli, ali neka po meni ono što ja mislim da su najzanimljivija mjesta. Evo, stigli smo u Soline, tu je plaža sa ljekovitim blatom, znači ono tamo su Čižići, Soline su ovdje, ne znam šta je iza. Ne možeš doći na otok Krk, a da nisi posjetio plažu sa ljekovitim blatom, to definitivno moraš. Jebate što ovo smrdi, čak i po govnima nekima. Znači evo, namazali se jesmo, donekle. Sandra se još uvijek maže. Pazi da ne padneš. Čula? Odustala je brzo. Znači tu je plitko, pitaj Boga do kud. Neću ovo sprat sa sebe. Ne znam. Znači toliko sam udaljen od obale, a još stojim. Da. Sandra se još nije bacila. Kaj čekaš, Sandra? Ajde, sakepi nos i ljuš. Ćemo ići sljedeće godine na Krk? Da. Teško je to blato ispred onda u moru sa sebe. Ovo je bila greška kad smo se išli kupat na onu plažu sa blatom, jer smo jedva to isprali sa sebe. A i miris tog blata se dalje na nama dosta osjeti. Tako da idemo sad u Pineziće na jednu plažu, pokušati malo to isprati sa sebe, pa onda idemo dalje. Evo, stigli smo u Pineziće. Malo naselje, nije toliko apartmanski nagruvano. Ovo je neka divlja plažica i more je fakat čisto, tako da idem se malo okupat u čistom moru.
Inače, kak sam saznao za ovo mjesto, znači gledao sam video o Krku koji je snimio Branimir Kamber, pošto ja pratim kamberizme. Znači tamo sam vidio da je on bio ovdje u Pinizićima, onda sam ja odlučio doći da vidim i zbilja sam oduševljen. Znači more je ovdje fakat savršeno. Hladno. Hladno? Savršeno hladno. Hladno, ali kristalno čisto i savršeno. Evo nas, stigli smo u grad Krk, najstariji grad, ja mislim, na otoku, jedan od najstarijih u Hrvatskoj, mislim da potiče još iz ilirskog doba. Ove stare građevine i to ćemo probati danas obići. To. Uske su ulice tu, fajne. Ćeo, trg Kampalin. Evo odavdje se bolje vidi. Krčka katedrala. Znači ovo je Frankopanska utvrda Kaštela. Sad smo u dvorcu Frankopanski kaštel. Super je tu. Interesantno u svakom slučaju. Ima lijepih stvari za vidjeti. Samo da vidite kako je ovo malo i usko ovdje i nisko. Te stepenice i ovo ostalo. Da je to. Tu nema ništa. Da, ovo je neki klasični tavan iz 13. stoljeća. Pazi. Ovdje, ovo je klasični balkon
ili ti terasa iz 13. stoljeća. Evo Krčka katedrala s druge strane. Odlično. Još jedan pogled sa zidina. Ovaj dvorac je bio frankopanska utvrda od 12. do 14. stoljeća, tak piše tam na tabli, valjda, ako sam dobro čitao. Znači eto, mali dio povijesti za sve nas. Inače, zidine grada Krka su, mislim, 3. po redu u veličini u Hrvatskoj, ako se ne varam. Znači ovo je trg krčkih glagoljaša, tak se zove ovaj trg kroz koji smo sad prošli. Znači ovo su bedemi ili gradske zidine koji su građeni još od doba Ilira. Znači prek cijelog grada u kompletnom opsegu. Znači ovo je crkva Svetog Franje. Ako ste do kraja pogledali ovaj video i ako vam se sviđa, stisnite palac gore, pretplatite se na kanal, stavite komentar, nadam se da vam se video svidio. I eto, ako sam nešto krivo rekao, ispravite me u komentarima. To je to, pozdrav, vidimo se u sljedećem videu. Bok.